Kad se budemo gledali oči u oči, ja budemo sreli, ja i ti, sjeti se dani, ja i ti, sjeti se dani. Od obiteljskog čovjeka, hrvatskog rodoljuba, počasnog predsjednika Hrvatskog generalskog zbora, umirovljenog generala zbora Pavla Miljavca. Kogod bude pisao povijest domovinskog rata, od osamostaljenja Republike Hrvatske do njena ulaska u Schengen, nužno će morati proučavati doprinos hrvatskoj slobodi Pavla Miljavca. Danas se opraštamo od generala Miljavca, kojeg će generacije pamtiti kao jednog od simbola domovinskog rata. Generala pobjedničke hrvatske vojske. Hrvatske države u ustroju, stvaranju hrvatske vojske i razvoju obrambenog sustava. Uvijek uzdignute glave, uspravan, ustrajan, dosljedan i beskompromisan.